Poliklinika Leptir, zdravstvena ustanova koja je osnovana 2008. godine kao prvi centar za obradu, dijagnostiku i suvremeno liječenje bolesti štitnjače i drugih sličnih bolesti ubrzanog suvremenog svijeta. Dobila naziv Leptir, radi leptirastu izgleda štitnjač Zvijezde. Jedan od naših suvremenih usluga je minimalna invazivna kirurgija štitnjače koju smo uveli isto 2008. godine, gdje je karakteristično za tu operaciju 12-satno praćenje nakon samog operacijskog zahvata, naravno u općoj anesteziji, gdje zapravo sam pacijent vrlo brzo se vraća u svakodnevni normalni život. Dajemo pozornost edukaciji, ranoj dijagnostici, odnosno ranoj otkrivanju zapravo prvih poremećaja, kako da ne bi došlo do bolesti. Možemo reći da suvremeni pristupom zapravo i timskim radom, nutricionista, psihologa, endokrinologa, nas kirurga, svakim danom oplemenjujemo našu struku. Veliki lijepi pozdrav za sve vas koji su došli ovdje na ovu malu proslavu. Jedno događanje zapravo gdje je svrha povećati svjesnost o problemima štitnjače. Danas je svjetski dan štitnjače. Ovo je jedno malo okupljanje naših partnera i dragih nam prijatelja. Vrhunski čovjek je vrhunski stručnjak i prije svega čovjek koji uči ljude kako živjeti.